Zahvaljujem Marko. Evo upravo je završio sastanak, tjedni sastanak vladajuće većine u Hrvatskom saboru. Nakon su bili predstavnici svih političkih stranaka koje sudjeluju u radu vladajuće većine. I jasno da smo i na početku današnje sjednice utvrdili da vladajuća većina i koalicija jako dobro funkcionira, da sva pitanja koja su od važnosti za svaku od članica vladajuće koalicije dogovorno rješavamo i tako ćemo u istom duhu nastaviti i u narednom razdoblju. Predsjednik vlade nas je upoznao s nekoliko bitnih aktivnosti koje su pred nama. Prije svega u idućih mjesec dana pristupamo zajedno sa našim koalicijskim partnerima imenovanju državnih tajnika u ministarstvima i gdje ćemo za svako ministarstvo posebno zajedno sa resornim ministrima definirati broj i imena državnih tajnika koji će nastaviti raditi u narednom mandatu. Druga bitna informacija odnosila se na jučer objavljeni javni poziv Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav Hrvatskog sabora, kojim javnim pozivom je određeno da do 17. srpnja pristupa se izboru 10 sudaca Ustavnog suda, a o čemu će se morati i trebati dogovarati njihova imena zajedno sa oporbom u Hrvatskom saboru ili dijelom oporbe, s obzirom da se da je izbor sudaca Ustavnog suda zahtjeva dvotrećinsku većinu svih zastupnika u Hrvatskom saboru, a to je 101 zastupnik Hrvatskog sabora. I vrlo je važno, iznimno je važno, da ta jedna od najvećih državnih institucija do zime, praktično do prosinca, bude popunjena kako bismo mogli onda, s obzirom na njene ovlasti, a posebno s obzirom na ovlasti prilikom izbora predsjednika Republike Hrvatske, kako bi mogla normalno, redovno, uredno funkcionirati. Bilo je i drugih tema u kojima smo i mi ministri sudjelovali, ali to je bilo odgovor na pojedina pitanja koje su članovi vladajuće većine postavljali nama, nazočnim potpredsjednicima vlade, koji su bili nazočni na ovoj sjednici vladajuće većine. Kao što sam rekao, dakle, danas praktično i jučer je bilo mjesec dana od izbora imenovanja vlade Republike Hrvatske. Održano je nekoliko sjednica vlade i između nas, članova vlade, ministara, potpredsjednika, jasno, je ta suradnja iznimno dobra, kvalitetna i na tom tragu je danas i odrađena ovaj redovan tjedni sastanak vladajuće većine. Evo, ako imate neko pitanje, vrlo rado.